Boračko jezero dole. Mi ćemo desno, još 14 km. Jao, ljepote. Na golemo ne vidi se put od lišća. Spomenik neki. Mjesto na spomenik. Ima pravo strmih dijelova. Eno vrha gore, a još je daleko. Kapija. Baš je moćno. Ovdje još ima inja po travi. Evo nam vrha. Zubac, Visočica. Ovdje ima znak za minje, znači ili je eliminirano. Težak teren za voziti. Ovo ću progurati. Evo jezero se vidi. Evo i Odinja. Ovdje je dobro poledilo. Evo ono gusika od malo prije. Evo lepi nas kajmakom iza Stružica. Evo dole puta koji smo došli. Boračnica 1887. Šta je ovo? Jim. Jim Beam. tamo na špic antenama bi trebalo da je Lisin, Bjelašnica, Kanjon Rakitnice, Visočica, dole Boračko jezero. Na udaljeni planina bi trebala biti Lelija i s ove strane Prenja. Evo ovdje je Crvanj, se vidi dobro. Na jednoj veleži za Prenja tamo. U oblacima je veleži. Ovo Sivadije, Osobac, tamo iza Botini, Zelena glava i Otiš i Velika Kapa. Boračko jezero je već u sjeni. 1 sat. Dobro je duboko. Led. I ovdje je lijepo. Jedva se vidi jezero. Eno vrha gore. Dobro. Evo.